Protivim se novom zakonu o radu, između ostalog jer fleksibilizira radno vrijeme. Pod krinkom preraspodjele radnog vremena, prekovremeni rad se neće adekvatno plaćati, a pod izlikom sezonskog rada uvodi se 60-satni radni tjedan. Protiv sam ovog prijedloga zakona o radu jer ne želim raditi 56 sati tjedno. Želim da mi prekovremeni rad bude plaćen. Hvala. Ja sam protiv ovakvog zakona o radu jer fleksi nije seksi, pametni znaju čemu služi zaštita. Može se usocati rad koji ima obilježje redovnog rada ili osnovne djelatnosti tvrtke. Naprimjer, ako u hoteljerstvu koja se bazira na smještajnim kapacitetima se zaposli sobarica koja je zaposlena posredstvom neke druge tvrtke ili agencije, to nije u redu. Ja sam protiv novog zakona o radu jer smatram da ne samo da ne štiti rad, već potiče njegovu eksploataciju.